Black Box ovoga puta nešto nudi vrlo zanimljivo. Riječ je o drvenim pločama. Radi dimenzija 20x20, čvrsto, stabilno. 15x20 i 40x30. Imamo još neke dvije dimenzijice. Na njima možemo staviti vaše fotografije. Ili nečije. Želite pokloniti, iznenaditi, nije problem. Da li je to fotografija sa ljetovanja, sa rođendana, obiteljske, da li ste možda ove godine posjetili neki povijesni stari grad sa arhitekturom, nije problem, pošaljite, imat ćete fotografije na ovim drvenim pločama. U nastavku videa možete pogledati kako to izgleda. Naravno, tu su dimenzije i njihove cijene.